Evo dragi ljudi, danas smo došli na jedan stvarno vrijedan, pažnje vrijedan lokalitet, Ilirski Gomila, jedan lokalitet koji svjedoči o gustoj naseljenosti Ilira na ovome području, mnogobrojne grobnice. Evo, polako se približavamo. One se već vide u daljini. Veliki broj ilirskih grobnica. Gomila, gromila, tumula, kako ih ko već zove. Evo, vidite ih tamo. Stotine mislim da ih ima. Pokazat ću vam malo kasnije i Google karte kako to izgleda, a vidit ćete i snimke drona. Ima je stvarno dosta. Evo, vidite, jedna je tu, druga, treća, iza četvrta, peta, šesta. Pogledajte ovo. Tamo dalje da ne govorim, tamo ide sve gušće i gušće. Odlično, stvarno. Lokacija perfektna. Čemu ova gusta naseljenost baš ovdje? Pa ima tu više faktora, znači povoljan geografski položaj, jer se one nalaze na strateški stvarno važnom položaju području. Ispod je rijeka Neretva i plodno tlo. I tako, dugotrajan kontinuitet i naseljenost je ovdje na ovim područjima. A ima i neki kulturno kao religijski značaj. S ovim brojem gomila i veličinom gomila se predstavlja status i moć i pripadnost zajednici. I tako, puno je tu stvari. Naišli smo i na jednog malog prijatelja. Naravno da ćemo ga pustiti da ide dalje. Stavit ćemo ga sa strane. Nek ide svojim putem. Odveću se i na drugu stranu, tamo ih ima još većih, koliko sam vidio po Google kartama. Pa eto. Evo još jedna. Svratio sam namjerno do ove, čisto da vidite. Znači čovjek, ko već ima neko uređen maslinik, ali eto, iz poštovanja prema korijenima i prema mrtvima ostala je sačuvana. Moga je on uzeti bager i sravna se zemljom, ko što se nažalost događa u puno slučajeva, ali nije. Ostavio je tu gdje je i stajat će vjerojatno još tisućama godina. Baš ću vam sad iz zraka poslati pokazati kako izgleda snimka. Evo u biti sada pokažem iz ove perspektive. Gomile počinju znači tu na ovome brdu i ovako tu, ovo je ona kotlina
I onda kreće ona visoravan po kojoj su razbacane. A evo gdje, koliko je blizu rijeka Neretva. Ništa, eto vidjeli ste danas jednu po meni stvarno fascinantnu lokaciju. Mislim da ima 100-tinjak sigurno gomila, šta velikih, šta malih. Pa eto, nadam se da ste uživali u videu.